Poštovani gledatelji, 18. sati, pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što smo izdvojili. Burno na sjednici Gradske skupštine. Pobuna roditelja iz gimnazije Tituša Brzovačkog. Omogućena prodaja cvijeća i svijeća na blagdan svih svetih. Od sve prisutnih prometnih gužvi do infrastrukturnih projekata, skupštinska sjednica pružila je danas obilje materijala za raspravu, a sve to dok građani i dalje s nestrpljenjem čekaju konkretna rješenja za izazove s kojima se svakodnevno suočavaju. Evo detalja. Krenulo je s prometnim kaosom. Zakrčeni su putevi s istoka, zapada, sjevera i juga. Vozači se bore s neprekidnim kolonama, a građani gube strpljenje, kaže HDZ-ov Mislav Herman. Evo, gospodine gradonačelniče, ne znam li vidite, ovo vam je zagrebačka svakodnevnica. Kada preuzmemo odgovornost za vođenje grada Zagreba, na tjednoj bazi, može vam to biti smiješno, ćemo otvarati sve ono što se zatvorili da promet prodiše. Otvaramo Masarikovu, otvaramo Staru Vlašku i vaćamo traku u prilazu Đure Deželića. Možda možete početi sa otvaranjem Markovog trga. Toliko toga treba obnoviti da je to nemoguće napraviti tijekom ljeta. Nemoguće to sve napraviti tijekom ljeta jer je već sada bilo najviše radova tijekom ljeta ikad. S infrastrukturnim problemima u gradu i probijenim rokovima radova diljem grada nastavila je i HDZ-ova zastupnica Mirjana Kujundžić-Tijak. Radovi se ne miču s mrtve točke, prometni kolaps je svakodnevica, a građani se žale s pravom. Iako priznaje kašnjenja, Tomašević, prema već viđenoj praksi, ponovno prebacuje krivnju na druge. Kada planirate riješiti situaciju prometnog kolapsa u sjevernom dijelu grada, točnije u Medveščaku? Većina tih radova je napravljena tijekom ljeta, međutim nije moguće da apsolutno svi radovi budu tijekom ljeta. Kad govorimo o Mlinarskoj, ona je doista probila rokove. Tu je privatni izvođač radova. Privatni izvođač radova nije poštivao propise kada je izvodio te radove. Ne samo da je zakasnio, ne samo da je probio rokove, nego nije poštivao propise i on je prijavljen od strane nadležnog gradskog ureda policiji za kršenje Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Sjednica očekivano nije mogla proći bez drame. Zastupnik Igor Peternel dobio je crveni karton i bio prisiljen napustiti vijećnicu nakon što je neumorno prekidao SDP-ovu zastupnicu Saru Medved, koja je postavila pitanje o okupljanju molitelja na trgu bana Josipa Jelačića. Izvolite izaći van, a ja ću pročitati kod gospodinu Goluži taj tu odredbu poslovnika, a vi izaći ja vrlo. Opet on. Nećete valjda nas dovesti u situaciju, moramo do kraja sjednice izbaciti. Do te mjere kršite sada red na ovoj sjednici, da onemogućate nam dalji rad. Što znači da će vas uskoro izbaciti do kraja sjednice. U svakom slučaju, grad Zagreb se nažalost nikada nije službeno očitovao po pitanju molitelja klečavaca. Bez obzira na njihove mizogine, nazadnjačke, perfidne stavove zamotane vjerom, nije se ogradio od nametanja stava da su muškarci duhovni autoriteti, te od zagovaranja domovine koje su žene niža bića, bez mogućnosti odlučivanja o svom odjevanju načina života. Ali i bez toga, ja vjerujem da je Zagreb grad koji ne diskriminira. Što se tiče toga da se grad nije oglasio o skupu na trgu svake subote prve u mjesecu, to nije točno. Znači, ja sam više puta javno se ogradio toga, osudio to, rekao da to nije u skladu sa našim stavom ni programom, jer smatram da je tu zlouporaba vjere u političke ciljeve i da je zapravo riječ ne o grupnoj molitvi, nego o političkom skupu. Uz Peternelovo udaljavanje, Trpimir Goluža iz Mosta zatražio je gradonačelnikovu ostavku, zbog, kako kaže, gubitka sudskih procesa vezanih uz natječaj za polupodzemne spremnike. Jer kada se već dijele kartoni, zašto ne zatražiti i jedan za gradonačelnika? S obzirom na ovakve katastrofalne rezultate vođenja grada i vaš osobni moralni sunovrat, predlažem vam da date ostavku na mjesto gradonačelnika i prestanete sramotiti grad i građane grada Zagreba. Hvala vam lijepo. Ne znam je li ovo pitanje ili prijedlog. Dobro, odbijam. Jedini ko sramoti grad Zagreb ste vi. I upravo to radite sa ove govornice i nebrojeno puta ste odavde vrijeđali
na rodnoj osnovi gradske zastupnice, vrijeđali ste gradske pročelnice, vrijeđali ste i druge zaposlenike, a uglavnom su to uglavnom žene, jer su žene uvijek nekako na piku, jer mislite da su slabiji spol, pa se onda na njima i življavate. U međuvremenu vozači danima sjede u prometnim kolonama. Infrastrukturni problemi ostaju neriješeni, a odgovornost se prebacuje s jednog na drugog. Ovim tempom čini se da će građani Zagreba još dugo čekati na promjene, barem one njima bitne. Idemo sada i uživo u Ćirilometarsku 5, gdje je naš kolega Tomislav Radnica svojim sugovornikom. Tomislave, izvoli. Bog Biljana. Evo, sjednica ovdje još traje. Evo, prije nego što riječ dam sugovorniku gospodinu Dobroviću, samo nekoliko riječi. Evo, danas se možemo reći postignuto nešto nevjerojatno ili povijesno. Dakle, dogovorili su se državni grad oko zapravo zemljišta. Grad je državi prepustio zemljište u Blatu, gdje država onda može, sad to je daleki put da se to krene graditi ili da se izgradi, ali da može početi, dakle, gradnja one nacionalne dječje bolnice, a jednog dana i možda bude završena ona sveučilišna bolnica ili izgrađena nova, to je sad već daleka budućnost, ali ta vrata su, dakle, sad otvorena, a država je gradu prepustila određeni broj zemljišta koja je imala u gradu, gdje će se možda dograđivati postojeći dječji vrtić i škola. A sad idem na svog sugovornika. Dakle, on je danas govori o jednoj temi što je, evo, nekada sjećamo se, možda se neki sjećaju doba još pokojnog gradonačelnika, koliko su se koplja lomila i koliko se i prosvjedovalo i kolike konferencije za medije su bile oko, dakle, onih baznih stanica teleoperatera. Nitko to ne želi u blizini svoje zgrade, nitko ne želi na svoje zgradi. I to je bilo zapravo riješeno odlukom, gradskom odlukom, da se one ne mogu baš postavljati gdje koji teleoperater želi, nego su postojale određene lokacije gdje se to može postaviti. No, evo, sad se to briše iz generalnog urbanističkog plana i na to je ukazao gospodin Dobrović. Evo, recite mi što to znači da se to briše, što bi to značilo, dakle, za teleoperatere, kako bi oni, šta bi oni mogli raditi i koje vam je dao objašnjenje gradonačelnik Tomašević, dakle, zašto se to briše? Pa, ako se to briše tako kako je najavljeno, onda teleoperateri praktički imaju potpuno otvorene ruke raditi, podizati bazne stanice shodno svojim potrebama. Ne osvrćući se na bilo kakva upozorenja vis-a-vis snage tih baznih stanica i blizine objektima u kojima ljudi žive, i, ne znam, djeca, škole i tako dalje. Prema tome, o čemu se ovdje radi? Bazne stanice u Republici Hrvatskoj su proglašene jednostavnim građevinama i za njih ne treba građevinska dozvola. I pod pritiskom javnosti izboreno je to 2014. Kao što ste rekli, to je bilo dosta krvavo, da kažem, u smislu angažmana za javnog dobra, za mnoge ljude koji se tu nisu štedili. I dobiveno je to da je u GUP grada Zagreba člankom 44 definirani su uvjeti za bazne stanice. Operateri, naravno, to nisu rado čuli, oni su se žalili na sve strane i podigli su tužbu u Visokom upravnom sudu i tu taj spor su izgubili. Prema tome, pokazano je da je odredba, dakle, članka 44 posve opravdana, odnosno ona služi zaštiti javnog interesa, a to je ovdje ovoga ni više ni manje nego zdravlje ljudi, građana, a ovdje najviše mislimo na najugroženije, to su djeca. Dakle, sada, nakon svega ovoga što smo prošli, gradonačelnik koji, eto, je bio prilično, još uvijek je impresioniran tom zelenom i digitalnom transformacijom, on to čini na očito jedan, što se zelenog tiče, to smo već puno puta rekli, to je naprosto neistinito, odnosno krivo, netočno, da kažemo. Međutim, digitalna transformacija, pazite, putem baznih stanica, to nije ono što je potrebno i što je moguće i što nije štetno, to je širenje infrastrukture, optičkih kablova kojima brzi internet, širokopojasni, dolazi do
škola, građana i omogućuje eto komunikaciju digitalnu 21. stoljeća. Ako sam dobro čuo, gradonačelnik je nekako to pravdao takvu odluku da se to dakle briše i da dakle teleoperaterima se otvaraju vrata da mogu gdje hoće postavljati bazne stanice, da mu tako HERA, da ne bi dobio zeleno svjetlo HERA za GUP, vjerujete li mu? Ne, radi se o drugom operateru, dakle HANFA. Da, međutim, naravno, taj isti regulator je dao pozitivno mišljenje na ovu odredbu GUP-a tada. Što se onda promijenilo kod HANFA? Ništa posebno, dakle, posebno nakon ovog događaja sa Visokim upravnim sudom. Praktički ne znamo ništa, osim što, naravno, operateri su aktivni. Naravno, oni obavljaju svoju tržišnu djelatnost, oni su u tome prilično uspješni i oni razvijaju svoj biznis, da tako kažemo, na njima najjednostavniji način. Graditi infrastrukturu, dakle mrežu optičkih kablova je sasvim sigurno kompliciranije i uključuje onda još neke igrače, ovo je njima najbrže. Međutim, ono što treba ovdje reći da bi trebalo pitati te operatere, budući da su mnogi u stranom vlasništvu, zašto se ne bune u svojim domicilnim zemljama, gdje u velikim gradovima poput Beča, ne znam, evo i Brisel i Pariz, gdje su parametri te djelatnosti u pogledu gustoće, dakle, snage i u pogledu jakosti polja koje se tu razvoje od pojedinih objekata definirani. Ne? I u principu su čak i manji nego ovi koji su stajali u članku 44. Prema tome, to je nešto što naprosto ne stoji, jer ako to tamo u GUP-u nije traženo to kao svojstvo jedinstveno gradskog GUP-a, međutim, tamo postoje postupak ishođenja građevinske dozvole i cijela procedura i komunikacija s javnosti i neko to pogleda aspekata što će sada, ako to tako ostane, potpuno izostati. Dakle, možemo reći da u drugim zemljama od kuda dolaze ti teleoperateri, to sve zakonski regulirano, dok evo kod nas izgleda da neće biti. Ja sam pogriješio, spominjem HERA-u zato što koja je danas ovdje spominjala gradska plinara Zagreb i ona u biti gradonačelnik i dalje se hvali time da je pobjedio Međimurje plin, hvali se brojem korisnika koji su prešli na gradsku plinaru Zagreb, odnosno manjim brojem korisnika koji je prešao ili ti ostao na Međimurje plinu, no činjenica je da je on gotovo polovicu korisnika izgubio, ali eto, on to predstavlja kao svoju pobjedu. Vraćamo se tebi, Biljana, vrijeme mi je steklo, a mi smo evo još uvijek na sjednici skupštine koja još uvijek traje. Tomislave, hvala tvome sugovorniku i tebi, a mi nastavljamo dalje s vijestima. Održana je i sjednica Vlade na kojoj je između ostalog donesena odluka da se 1. studenoga na blagdan svih svetih omogućava rad specijaliziranih prodavaonica i drugih oblika prodaje izvan njih koji prodaju proizvode koji se tradicionalno kupuju na taj dan kao što su cvijeće i lampioni. Kao što smo i čuli u našem javljanju, odlukom o rješavanju spornih imovinsko-pravnih odnosa između države i grada Zagreba, odnosno sklapanjem sporazuma o nagodbi, razriješen je ključni preduvjet za realizaciju nacionalne dječje bolnice u Blatu. U uvodnom dijelu sjednice premijer se osvrnuo na jučerašnji samit u Dubrovniku, na kojem nije sudjelovao predsjednik Milanović. Na samom samitu usvojena je Dubrovačka deklaracija, rasprave su bile jako dobre i mislim da do sada u ova dva ranija susreta, jedan je bio u Ateni, a drugi je bio u Tirani, nikad nisu sudjelovali čelnici baš svih 14 zemalja. I s te strane je ovaj dubrovački sastanak, pa i po ocjeni predsjednika Zelenskog, bio daleko najuspješniji. Imam potrebu osvrnuti se i na razne komentare u hrvatskom medijskom i političkom prostoru u vezi tog sastanka, pa i ovaj apsurdan vapaj za time da na tom sastanku sudjeluje Milanović. Mislim da je to toliko
demonstrativno pokazivanje neznanja o načinu kako Hrvatska i bilo koja druga zemlja sudjeluje na međunarodnim skupovima, da nije smiješno, bilo bi tragično s obzirom od koga sve to dolazi, dakle potpuni izostanak minimalne upućenosti u zbivanje sa međunarodnim konferencijama. Ovo je format na kojem ja sudjelujem već treći put, nikada ni na jednom skupu, ni u jednoj zemlji ne sudjeluju i predsjednik i premijer, uvijek sudjeluje jedan. Prema tome, s te strane nikakvih dilema nema, niti ga se zvalo, a niti on pokazuje inicijativu da dolazi. Pretpostavljam da je to dovoljno jasno ovim apologetima, naročito SDP-u i sličnima, koji eto misle da je to nešto posebno bitno, da je Hrvatska domaćina, da li on pozvan ili ne, nije pozvan jer nije niti trebao biti pozvan. Iako su prošle 3,5 godine od zagrebačkog potresa, obnovi metropole ne nazire se kraj. Nedavno je resorni ministar Branko Bačić rekao da će obnova od oba potresa, zagrebačkog i onog na Banovini, trajati do 2030. godine, da bi jučer prilikom obilaska nekoliko zagrebačkih kuća koje se obnavljaju, rekao da je zadovoljan obnovom u Zagrebu. Pa je tim povodom naša ekipa provjerila što Zagrepčani misle o dinamici obnove i ministrovim izjavama. Trebalo im je 2 godine da se trgnu, da pokupe ta evropska sredstva. I šta je s tim? Jesu oni u startu kiksali s onim zakonom, pa su išli primjeno? Pa su išli... Svim su kiksali. Mislim, to je teško prenabrojati s čim sve nisu kiksali. Mislim... Je li dolaskom Bačića to malo ubrzano ili... Ministar Bačić je rekao jučer da napreduje dobro obnova. Jer bi se ti složio, već su prošle ipak 3,5 godine i misliš da ne napreduje dobro? Pa iskreno mislim da ne, zato što je cijeli Zagreb već u ruševinama, tako da ne vjerujem u to. Se slažete sa tvrdnjama ministra Bačića koji jučer rekao da napreduje dobro obnova u Zagrebu ili misli da to sve kasni i da se moglo prije? Kasni. Znači, treba sve to napraviti reda i rasporeda i sve se može prije napraviti. Što kažete, najviše šteka sa obiteljskim kućama? Pa uvijek su mali zadnji. Znate, veći objekti, više ljudi sudjeluje, možda i veća potreba da se to prije napravi, ali sve to treba nekako... Napraviti plan. Ova ekipa radi male kuće, za to je specijalizirana velike zgrade radi. Problem je navodno i radne snage isto. A to je istina, to je u svim branšama. Je li se slažete s tvrdnjom da Zagrebu dobro ide obnova ili ne? Bačić je jučer rekao da u Zagrebu obnova ide dobro, prošle su već 3,5 godine. Pa ja mislim da ide zapravo jako sporo. Nešto se radi, vidi se na sve strane, ali moglo bi to puno bolje. Ima puno gradilišta, prometnih regulacija, sve to skupa nekako na neki način utječe na svakodnevni život Zagrebčana. Kako to gledate? Pa Zagreb je grad koji je zaslužio obnovu. I mi volimo Zagreb i vrijeme je da se nešto... Koliko godina misliš još treba da se obnovi? A puno godina. Puno? I hoće biti 10 dovoljno? Pa trebalo bi. Vidim da se je počelo dosta obnavljati sad, ali ne vidim radove. Vidim da ste na biciklu pa predstavljam da je dosta po centru. Pa ne imam toliko, ok, kužim pitanje ovako, pa primjećujem u zadnje vrijeme da jako puno zgrada ima, da je obilježeno da će se renovirati, jel, sad nakon potresa. To je nešto se događa, vidi se u Zagrebu, jel. Šta su radili prve 2 godine? Ništa, ja mislim, ne znam. Evo, ministar Bačić kaže jučer da obnova napreduje dobro. Se vi slažete? Laže kad zine. Možete to objaviti javno. Laže kad zine. Znači, ne vjerujete im? Ne vjerujem. Jel obnova napreduje dobro u Zagrebu, kako tvrdi ministar Bačić? To je jučer on rekao. A ne vredi se miješati da svi miješamo u to. On to vodi, pa onda kako bude, bude. Možemo čekati još do koje godine mislite da će obnoviti? A ko to zna, pitaj Boga, sve to. To je... Jel problem je radna snaga isto? Pa je. Ne radi se to kao nekad, mi nismo mogli dočekati jutro da idemo raditi, ali danas to niko samo da plaču, mislim. Roditelji učenika gimnazije Tituša Brezovačkog nezadovoljni su jer im je usred školske godine bez ikakve najave priopćena odluka da će se u zgradu škole useliti još jedna škola, 18. gimnazija. Naime, zgrada 18. gimnazije u Mesićevo ide u obnovu, pa bi učenici privremeno trebali biti smješteni u zgradu u Habdelićevoj. Predsjednica vijeća roditelja kaže kako su zgroženi načinom na koji se ovo preseljenje odvija, jer o svemu do neki dan nisu imali nikakvu službenu informaciju, a cijela situacija, kaže, ugrožava sigurnost njihove djece.
Gimnaziju Titoš Brezovački pohađa više od 430 učenika. Iz 18. gimnazije u zgradu bi se trebalo privremeno doseliti još oko 370 učenika. Kada se sve to zbroji, zgrada u Havdelićevoj trebala bi primiti više od 800 učenika, plus nastavno, administrativno i drugo osoblje, za što vijeće roditelja smatra nije nikako adekvatna. Predviđen broj učenika koji može koristiti na 440 učenika, 35 učitelja, 3 nenastavna učitelja, te 11 djelatnika u upravi. A nastava će se odvijati u jednoj smjeni. Ovo je dio elaborata zaštite. Ukoliko broj bude veći od 440, jer su svi evakuacijski hodnici, svi prostori, svi ulazi i izlazi proračunati na ovoj brojci od 440, što ujedno znači da gradski ured ovakvom odlukom nastoji strpati duplo veći broj učenika i na neki način svjesno ih izložiti pojačanom riziku. Pojačanom riziku po njihovu sigurnost i zdravlje ukoliko dođe do nekakvih izvanrednih situacija. Ističu kako je apsurdno što se ovo preseljenje druge škole u njihove prostore događa tako reći preko noći, jer se ništa nije izvanredno dogodilo, poput potresa, pandemije ili slično. Već je riječ o dugo vremena planiranoj obnovi zgrade, te nema nikakva razloga da se takva odluka donosi brzo, a pogotovo kada je školska godina već u punom zamahu. Odstupilo se ne samo od struke, odstupilo se ne samo od ovog pedagoškog standarda kojima se moramo približiti u što većoj mjeri. Odstupilo se znači od zakona i propisa i objektivnih nemogućnosti, neadekvatnosti prostora, a izgleda jedino što je presudilo je bilo blizina lokacije škole. Jer budimo realni, da je ova naša gimnazija bilo gdje, a ne u centru, da je negdje u rubnim dijelovima, ona ne bi uopće bila uzeta u razmatranje. Odnosno da ju je nekad itko predložio kao izbor, on bi bio odbačen kao potpuno nerazuman, neobjektivan i neadekvatan. Službena odluka o tome pala je 8. listopada, kada su roditelji o preseljenju i obavješteni. Švalje Krešić ističe da je gimnazija Tituša Brezovačkog među ostalima zaštićeni spomenik kulture sa svojim ograničenjima. Molimo i apeliramo na gradonačelnika da nas se konačno sasluša, da nam se podastru svi oni podaci i kriteriji kojima se gradski ured, odnosno kojima su se rukovodili, na temelju kojih, znači objektivnih, stručnih i nepristranih, je zaista došlo do ove odluke. Jer ovo što su dosad pokazali, to nije polučilo. Znači, njihovi argumenti dosad ne drže vodu. Zagrebačka županija nagradila je 164 učenika osnovnih i srednjih škola te 85 mentora koji su na međunarodnim i državnim natjecanjima u protekloj školskoj godini postigli vrhunske rezultate, odnosno jedna od prva tri mjesta. Za prvo mjesto na međunarodnim smotrama učenici su nagrađeni iznosom od 200 eura, 140 za drugo i 100 eura za treće mjesto. Svi osvajači odličja na državnim natjecanjima od županije su dobili po 140 za prvom, 100 za drugom i 70 eura za treće mjesto. Njihove mentore županija je nagradila sa 70 eura. 164 učenika s područja Zagrebačke županije u protekloj su u školskoj godini na međunarodnim i državnim natjecanjima osvojili jedno od prva tri mjesta. Jedan od njih je i Kristijan. Prošle godine sam bio na svjetskoj matematičkoj olimpijadi i ostvario srebrnu medalju, a godinu prije sam bio na srednjoeuropskoj matematičkoj olimpijadi i osvojio brončanu medalju. Najsjajnijim odličima može se pohvaliti njegova srednjoškolska kolegica Tija, koja je kao osmašica postigla zavidne rezultate. Na državnoj iz fizike i biologije, te sam iz fizike bila prva iz državnog, a iz biologije treća. Česti trenizi je odlična mentorica i motiviran tim. Razlog su uspjeha i Petra Golešića, koji je osvojio prva mjesta u krosu i atletici, te treće mjesto u futsalu. Konkurencija je bila jako jaka, ali naša mentorica ili profesorica nas je dobro pripremila ili i bodrila i onda smo znali da možemo mi biti među tri najbolja i to je veliki uspjeh i ponosna sam na to što smo napravili. A ponos nije krio ni Stefan Georgijev, učenik umjetničke škole Franje Lučića, koji je osvojio prvo mjesto na natjecanju učenika i studenata glazbe i plesa.
što ni ne čudi s obzirom da se ljubav prema glazbi u njegovoj obitelji njeguje već generacijama. Sviram trubu, trubu sviram već 7 godina. Tata i deda su mi isto svirali trubu. Deda mi je svirao i u makedonskom orkestru prvu trubu više od 30 godina, a tata mi isto svira i pjeva također. Tako da, eto, pripremam se tako da odaberem program koji ću svirati i pripremam ga mjesecima prije natjecanja i evo, htio bih se zahvaliti mojim roditeljima i profesoru što su me bodrili i što su tu uz mene da mi pomognu. Pomagat će im ustrajno, ističe župan Kožić i sama županija, aktivno prateći te nagrađujući njihov rad. Ja sam iz Zagrebačke županije ponosna na vaše rezultate, ali ono što također želim reći da vi ste pokazali i dokazali svoju kvalitetu, što učenici, što mentori. Jasno da i Zagrebačka županija pokazuje ono koliko i na koji način se brine za odgoj i obrazovanje u Zagrebačkoj županiji. I to između ostalog povećanjem iznosa stipendija za aktualnu školsku, to jest akademsku godinu. Tako će učeničke stipendije umjesto do sadašnjih 80 iznositi 120 eura, a studentske sa sadašnjih 160 rastu na 240 eura mjesečno. Mislim da ćete time biti daleko zadovoljniji i da je to pomoć i roditeljima u samom nastavku školovanja. Pogledajmo još i kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će biti djelomica sunčano uz promjenjivu na oblaku i svježije. Do jutra će kiša prestati, a poslije podne je još moguć pokoj i lokalni pljusak. Vjetar uglavnom slab i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura oko 13, najviša dnevna od 18 do 20 Celzijevih stupnjeva. U noći i ujutro još mjestimica kiša u Dalmaciji te na istoku i pljuskovi s grmljavinom koji mogu biti izraženiji. Potom smanjenje na oblake, ali je poslije podne još moguć pokoj i lokalni pljusak. Uglavnom na sjeverozapadu, vjetar slab i umjeren sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura pod nove Lebita povremeno s olujnim udarima, te sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 14 na Jadranu, većinom između 15 i 21 Celzijev stupanj. Najviša dnevna od 16 do 20 na Jadranu između 21 i 25 Celzijevih stupnjeva. Uz jačanje grebena te okretanje strujanja na sjeverozapadnjak na Jadranu te slabljenje u unutrašnjosti, biometeorološke prilike će se naglo poboljšavati u odnosu na prethodne dane. Uz niže temperature zraka mnogi će meteoropati osjetiti poboljšanje općeg stanja. Te gobe koje su osjećali prethodnih dana postupno će slabiti. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pozornosti. Doviđenja.